Dobrodošli u još jedan tutorial IST-a. U današnjem tutorialu ćemo raditi airbrushing na licu neke devojke. Pošto to je jako popularna stvar u današnje vreme, da ljudi airbrushingom postignu neverovatno više nivo lepote, pa ćemo se danas bazirati na to. Prvenstveno sam hteo da našminkam neku drugu devojku, pošto ovaj nema nešto mnogo posla oko nje da se radi. Našao sam ovu, ali kao što vidimo, ovo je već bila našminkana, tako da nju nećemo. Sve u svemu, ovaj layer ćemo ukloniti, jer zaista nam nije potreban više, niti je bio potreban. Evo sad, fokusirat ćemo se na uklanjanje svih nepravilnosti na licu, što znači mladeža, bubuljica, ožiljaka i sve ostalo. To znači, biramo Healing Tool, to smo u prošlom klipu pričali, šta radi, tako da ako niste pogledali, ja preporučujem da pogledate. Smanjit ćemo, naravno, radijus četkice, krećemo. Samo trenutak, nešto ćemo prvo uraditi. Pošto sam prošli put to zaboravio, sad ćemo to odraditi. Ovako, kažemo. Nešto mi ovo baguje. Ja zaista... Evo ovako sad, da imamo za pre i posle. Znači, uklanjamo jedno po jedno. Polako, nigde ne žurimo, ni majka priroda nije žurila kad je nas pravila. Tako da, op, evo vidite, ovdje mora malo manje, recimo ovako. Može i još bolje, ali dobro. Tako, tako. E sad on ima malo pegice, što ćemo također ukloniti čisto. Opa, samo trenutak. A recimo tako. E sad ima i ovu boru i nju ćemo ukloniti, naravno. Jer... Zašto bi ovako lepo devojke imala bore? Možemo i malo ovo ovako da uklonimo ove nepravilnosti u čelu. E sad, kao što i sami vidite, ovo neće moći da se radi ovako na, recimo na nosu. Što znači, morat ćemo tu malo smudge tool, ali pre toga ipak ćemo se bazirati na minimalistične, da kažemo, hiruške zahvate Spot Healing Toola. E sad, pošto kao što i sami vidimo, počeli su ovi mlečni brkovi da i rastu. Njih ćemo isto ukloniti. Polako. Znači, za ovo što videli ste sigurno vaše drugarice, devojke, sestre, babe, dede, ne znam. U današnje vreme mnogo izbacuju one slike gde im je lice bukvalno perfektno, nema jedna tačkica na njemu, sjajno je i tako bliže, tako dalje. Danas ćemo to odraditi, pa ćete vidjeti. Dobro. Kao što i sami vidite, par smo uklonili jedan trenutak, uklonili smo mladeže, brkove i ostale nepravilnosti. Već je lepša, ali još ćemo mi to ulepšati. Ako je uopšte moguće. Znači, samo polako, nigde ne žurimo. E sad, morat ćemo mnogo to pedantnije sad odradimo kako bi to izgledalo realistično. Tako da ja preporučujem da se vi igrate što duže možete, što više i što bolje sa Spot Healing Toolom kako biste izvukli najbolji rezultat. Pošto kada je malo, može da se prevlači. Mislim da je to što se njenog lica tiče, to je to. E sad, naravno možemo i podrušnjake malo da je uklonimo, ali nećemo da bi delovala bar realno, ako ništa drugo. E sad, biramo Dodge Tool, čisto malo oči da je osvetlimo, da bi bila lepša. Znači, to možete vi sad kako vama odgovara. Znači, nije moranje. Naravno, to ćete recimo prvo odraditi jedan select, na primjer, ili preko Free Lasso Toola koji ja ne preporučujem zato što 1000% da nećete lepo da pogodite, ili ovako krenete. Igrate se sa ovim, pa ono, uhvatite zenicu. Eto, ovako, na primjer, da ne hvatate, ono, trepavice i tako to. Pa ćete onda odraditi ovaj, kako se zove, Dodge Tool i onda ne hvatate obrve. Ali pre toga, naravno, morate da napravite selection. Ja to nisam, znači, make selection. A sad ćemo odraditi suprotno. Pošto nismo na vreme učili školu, radimo ovako. selection, inverse, evo. I sad samo kažemo ovako, da bismo vratili to u normalu. Ovako. 1, 2. To je to. Sve u svemu, ono, poenta je da uhvatite samo zenice, nema potrebe cijele oči. Evo vidite razlika. Već je devojka, ono, 1000 puta lepše. Znači, idemo dalje. Sad možemo već da se bacimo na neki minimalistični smudge, naravno sa ne 75, već nekih, kažemo, 25%. Može i 26, samo zato što žurim. I krećemo ovako, polako. Malčice razmazujemo po licu, kako bi se što bolje ovo uklopilo. Znate, da imaš što manje ovih, da kažemo, pikselizovanih delova kože. Nećemo ovo prirodno rumenilo da je diramo, naravno, zato što to ne treba dirati. Evo i kada je prirodno lepo, tako da ništa, to ćao. E, idemo ovako. Znači svaki, bukvalno, santimetar njenog lica moramo prekriti i ovako raz. To je smađivati, da ne kažem pogrešno. Prvi maja, ljudi šalju i poruke i mailove i sve. Ja ne znam stvarno dokle više, Teće ovaj svijet, ovo je strašno. E sad već čelo možemo i malo da povećamo, zato što je ovdje nebitno, neće se toliko ljudi fokusirati nikad na čelo, devojke, sve mako, naravno, to vole. Počeo i miš da prebacuje. Malčice samo ovako da to što bolje uklopi. Jedno sa drugim. Sve u svemu posle radimo blur, ali nema veze. E sad. Vidite, to je već to. Sada ćemo raditi još jedan duplicate layer. Ok. I sad radimo drugu stvar ovako. Image. Adjustments, pa kažemo Brightness and Contrast. Povećite toliko da je bukvalno lice svetli. Čak možemo i ovako. Smanjit ćemo malo opacity, to je brightness. Ok. Kada dobijemo ovo, moramo još da je povećamo i, samo mi je zaista mozak, curves, evo ga, treći po redu. Kao što i sami vidite, ovdje je uzdignuto, znači tu ćemo malo smanjiti. Tako. Može još malo, ali da ne bude ono. Dobro. Sad sljedeća stvar koju radimo je ubacivanje blur, Gaussian blur. Pa ćemo malo još to pojačati. E, ovako nekako. To je to. Dobro. Pa sada možemo samo da vidimo kako bi bilo. Naravno, odradit ćemo black and white, ali bit će to super. Koliko ja vidim, idemo ovako image, adjustments, black and white, pa sad biramo. Hoćemo naravno, eto tako. Dobro, može. Ok. Sada biramo overlay. I sada ćemo smanjiti overlay na nekih ovako, 30%, mada može to malo više, ali dobro. Ovako. I sad, pošto želimo oči da svetle što više, mi možemo raditi i sljedeću stvar, čak ovako. Možemo i kao profesionalci, hvatat ćemo lenjirima njene zenice. Ovako. Tako. Pa dodamo jedan layer mask, koji smo naravno trebali da odradimo pre selekta. Pa sad kažemo select. Ovako. Prilike, biramo brush, crni brush. Idemo, opa. I ništa ne dobijemo. Zašto? Zato što nam je opacity na 1. tako. Pa sad ćemo ovo da pomerim. Mislio sam samo select. Ali očigledno ne može. Može. Može malo sutra. Dobro, ništa, biramo drugi. Ne, treba nam ovdje. Jer imamo stručno oko. Tako. I kada sad sklonimo, naravno, ove linije. Ovako. Vidite. Airbrushing realistične vrste. Što znači, nećemo odraditi ono da, kao što sve devojčice danas rade, ovako, otprilike. Sad ćemo pokazati duplicate layer, ok. Kad uhvate, recimo, smudge tool, do tolike mere da bukvalno ovako razmažu lice devojke, da prosto nema teoretske šanse da ima bubuljice ili bilo šta. Ne, nećemo se baviti tim smađom, već mi radimo profesionalan smađ kojim dobijamo ovo. Kao što vidite, to je recimo pre. Samo čas, ovako ćemo raditi. Da bih ja mogao lakše to da pokazujem. Yes, evo ovako, vidite. Pre, op, za malo da je pre. Ovo je posle, hajde ovako. Znači, pre, posle. Naravno, to može još malo bolje, ali pošto klip ne želimo da traje nekih 47 minuta, za sada je ovako. Naravno, možemo tu malo. Ideje je konstantno je bitno realizovati. Znači, u hodu. Tako se najbolje rešavaju ovakvi problemi, da kažemo. Ovo nisu problemi, ovo je ljubav ka lepim devojkama. To je to. Hvala vam što ste gledali još jedan tutorial JST-a. Naravno, za opširnije i korak po korak, demonstraciju tačnije u tom fazonu korak po korak, možete pogledati na našem blogu. Link se nalazi, naravno, u opisu ovog videa. Do sljedećeg viđenja. A da, ako vam se svidao video, lajkujte, ako nije, nemojte. Ako vam je pomoglo, šerujte s vašim prijateljima, neka i oni znaju kako sebe da ulepšaju u ovoj meri u Photoshopu. I do sljedećeg viđenja.